Na završetku velikog jubileja papa poziva na ručak nekoliko biskupa. To mu je navika. Poziv prima i prijatelj biskup. Morao bi proći brončanu kapiju koju čuva švicarska straža prije 12:30. Kreće na vrijeme, ali nailazi na gužu i zastoj u prometu zbog prometne nezgode. Već kasni dok sav zadihan prelazi trg Svetog Petra. Nalazi se ispod stupova kad ugleda loše obučena čovjeka, otrcana izgleda kako prosi. Pogledaju se i nakon 3 sekunde se prepoznaju i zagrle. Bili su kolege u sjemeništu i zajedno mladomisnici. Zatim je jedan napustio svećeničku službu i evo ga kao skitnice. Drugi je napravio karijeru i evo ga sređenog, svježe obrijanog i ošišanog, zadihanog kako ide papi. Papa ga čeka. Ali stid ga je reći prijatelju da mu se žuri, da ima važnih stvari obaviti. Zar će otići gore Svetom Ocu i govoriti o ljubavi, a ostaviti prijatelja? Na kraju mu reče, čuj, moram ići gore papi, ali ti me pričekaj ovdje, ne miči se dok ne dođem, pa ćeš mi sve ispričati. Biskup zadihan dolazi na 3. kat papine odaje. Ostali već sjede za stolom. Papa reče nešto duhovito na račun onoga koji je kasnio, a on ispriča sve neprilike koje su ga zadesile i na posljetku o susretu sa svećenikom. Što da mu kažem svetosti? Papa ga začuđeno pogleda. Reče mu, ostavili ste ga samoga? A on će, da, ali čeka me, poslije ću ga odvesti kući. Papa, slušajte, budući da ga poznajete, siđite i recite mu da ga papa poziva za stol. Biskup okretno otrči, preskačući stepenice. A ako ga ne nađe, pomisli gotov je. Ali njegov svećenik je tamo. Objašnjam mu da ga je pozvao papa, malo ga sređuje, a potom se obojica s nevjericom uspinju stepenicama. Sjednu za stol. Papa pogleda onog jadnog svećenika. Sjaj tog prostora je bijeda uzvanika, sve se sukobljava osim one veličanstvene težnje po kojoj se prepoznajemo kao ljudi i prepoznajemo, kršćani to znaju, da nikad ništa nije izgubljeno. I ostarili papa ga upita, hoćete li me ispovjediti? Nakon ispovjedi papa pozdravlja ostale biskupe koji su morali razgovarati o jednom pastoralnom dokumentu. Mislim da smo si sve rekli. Biskup je ispričao ovaj događaj nekolicini svećenika, moleći ih da šute jer je tako želio papa. Koliko nam je poznato, onaj svećenik se vratio svom putu koji je bio napustio. Zaista, nitko nikada nije izgubljen.